Jelena je bila porijeklom iz velikaške porodice, Nikolića iz Huma. Njeno narodno to jest ime koje je dobila na rođenju, bilo je Gruba. Nakon smrti svoga supruga Dabiše, naslijedila ga je na kraljevskom tronu, postajući tako prva i jedina žena koja je držala kraljevsku vlast u bosanskoj srednjovjekovnoj državi. To je bio jasan znak za ugarskog kralja Sigismunda da Bosna ima svoga vladara i da on kao takav nije poželjan na bosanskom prijestolju. Odnosi sa Dubrovnikom, najvažnijim vanjskim trgovinskim partnerom bosanske države, za vrijeme njene vladavine bili su prilično dobri. Dubrovčani su Jeleni isplaćivali mitrovdanski dohodak za slobodnu trgovinu od 2000 perpera godišnje. Osmanlije 1397. godine vrše prvi veći upad u Bosnu. Sumnja se da su došli na poziv krupnog velikaša, vjerojatno Hrvoja Vukčića. Taj upad unosi nemir i sukobe među bosanskim velikašima i vlastelom. Tako je vladavina Jelene okončana u maju 1398. godine, kada je vlastela predvođena Hrvojem Vukčićem smijenila sa vlasti i proglasila Stjepana Ostoju za novog kralja, vanbratstvenog sina kralja Tvrtka prvog Kotromanića. Poslije svrgnuća sa trona, spominjuje pisani tragovi kao privatnu osobu, presvitlu i previsoku gospoju Kejajar Grubu. Dana 18. marta 1399. godine još je bila živa, ali joj se nakon toga datuma gubi svaki trag. Moguće je da se povukla u samostan i tu umrla. Vladanje Jelene Grub, kakvo god bilo, govori posredno o Bošnjanima, njihovoj spremnosti uvažavanja i uzdizanja u najveće časti i dužnosti ne samo žena nego i djece rođene izvan braka. Tom osjećanju u tim vremenima nisu mogle kumovati ni crkva rimska ni crkva grčka, nego samo i jedino crkva bosanska.